se mogao uvesti. Je li to Hrvatskoj potrebno? Radi se o potpuno neodgovornom, ad hoc, prigodnom lupetanju. Hrvatska ima vojno učilište, ima vojnu znanost. Dakle, ono što bi ozbiljan i odgovoran političar trebao napraviti je konzultirati sveučilište koje se s tim i bavi, konsultirati vojnu znanost, procjenu koliko, kako obučenih ljudi, na koji način je Hrvatskoj potrebno i koji je najbolji način da se do toga dođe. A ne ovako od danas do sutra ad hoc lupetati o stvarima. Ja bih još jednom ponovio jednu važnu stvar, nešto čime se Plenković najviše voli hvaliti uz euro koji je doveo do dodatne inflacije i Schengen koji je doveo do 60.000 zahtjeva za azil samo u prvih 10 mjeseci prošle godine. On kao svoj veliki uspjeh navodi nabavu 12 Rafala. Radi se o izvrsnim avionima koji Hrvatskoj trebaju, međutim problem je što sve to išlo je presporo i što će oni doći prekasno. Dakle, javna je tajna već da će najmanje godinu dana, ako ne i dvije godine, prvi put Hrvatska izgubiti suverenitet za svoji, nad svojim nebom, jer će isteći rok uporabe migovima, a posude neće biti osposobljene za kontroliranje hrvatskog neba Rafalima. Doćemo u situaciju već ovog proljeća da će Talijani i Mađari kontrolirati hrvatsko nebo dok Rafali ne budu potpuno u funkciji. Dakle, čim spomene Rafale, pitanje za Plenkovića je zašto se kasnilo sa svim tim zbog vaših nesposobnih ministara i zašto smo se doveli u tu ponižavajuću situaciju prvi put u povijesti suvremene Hrvatske da nam drugi kontroliraju nebo. Situacija s kandidatom za glavnog državnog odvjetnika Turudićem, dakle, prema informacijama koje je objavio N1 Info, on je, odnosno njegov sud koji mu presjeda je preinačio kaznu majci Mislava Hermana koja je trebala ići na odluženje zatvorske kazne 16 mjeseci, to je preinačeno u uvjetnu kaznu, je li to kompromitirajuće za kandidata za glavnog državnog odvjetnika? Ovisi sad kako gledamo na to. To bi se moglo tumačiti da je nezgodno jer će vladajuća većina u kojoj je dominantan HDZ možda honorirati takvu odluku i pogurati kandidata koji je donio odluku najbliže mogućem članu obitelji njihove važne osobe, dakle njihove glavne osobe za grad Zagreb. Međutim, s druge strane, ako ćemo biti pravični, Hrvatska je premala. I teško je izbjeći da se možda u tom vijeću koje donosi takvu odluku neće naći netko tko je aktualno i kandidiran za poziciju o kojoj onda odlučuje prije svega HDZ kao glavni u vladajućoj većini. Međutim, to samo po sebi nije najveći problem. Zanimljivo je, mi sada raspravljamo o kandidatima za glavnog državnog odvjetnika, možemo zamisliti kako će odabrati vladajuća većina. Je li to Turudić? Je li Turudić iskorišten medijski samo kao nekakav zec koji će odvlačiti pozornost oko kojeg će se dizati prašina, da će oni na kraju progurati Emilija Kalabrića, što će značiti kontinuitet ovoga što smo gledali sa Zlatom Hrvoj Šipek, moguće i to. Međutim, glavni državni odvjetnik je vjerojatno najviše kompromitirana od puno kompromitiranih institucija u Hrvatskoj. Ja ću vas podsjetiti na prethodnike. Dakle, u svakoj funkcionalnoj pravnoj državi Bajić i Cvitan bi sjedili u zatvoru zato što su dokumentirano stranoj ambasadi podnosili raporte o svom radu i pokazivali tajne dokumente. Dakle, to je nešto na Wikileaksu što je dokumentirano u američkoj ambasadi konkretno. Nakon takva dva lika dobili smo Zlatu Hrvoj Šipek koja je skrivala stvari oko Gabriele Žalac od Europskog javnog tužitelja i koju smo dva puta u Saboru uhvatili direktno u laži. I sada možete zamisliti klika koja takve ljude gurala i držala, kakvog će sada sebi i zabrati. Dakle, ne nadamo se ničemu dobrom, mi samo se možemo nadati da će na izborima građani odabrati drugačiju Hrvatsku i da će nova vladajuća većina smijeniti glavnog državnog odvjetnika kojeg će oni nagurati i zabrati novu. Je li ko od 4 prijavljena kandidata vama primakio poručenje sve? Ne mogu ulaziti u to. Dakle, to nije to pitanje više samo jedne osobe, nego kompletnog nakaradnog sustava. Kako je postavljen i do koje razine iskompromitirana na kraju ovim besramnim laganjem, nemuštim Zlate Hrvoj Šipek, sama institucija glavnog državnog odvjetnika. Dakle, to je nešto što su oni skuhali, što dakle drže tako da se krčka godinama na ovoj najnižoj mogućoj razini, pa nek se sami kusaju, barem do izbora.